Svi su podjednako uživali i djeca, ali i oni stariji uz predstavu Čarobnjak iz Oza, koju su mladi kazalištarci iz Busovače premijerno izvali pred domaćom publikom. Okupljenu dramsku sekciju tamošnje udruge Uzor marljivo su radili od prošlog ljeta, kada je počela ljetna škola glume. Onim što su pokazali u predstavi, njihovim glumačkim vještinama svi su ponosni. Osobito redatelj predstave Marko Mirković iz Viteza. Ono što je najbitnije je da djeca to jako voli i djeca su oduševljena, svi godinu dana su bili maksimalno predati. Dolazili su na probe, nije im bilo teško, dolazili po 3-4 puta, nekad su probe trajale duže, nekad smo probe imali u Vitezu na velikoj sceni pa smo putovali i jako mi je drago da su bili apsolutno predani i da u Busovači imamo sad priliku da podignemo kulturu i umjetnost na neki veći nivo stvaranjem ove prve grupe, njih je 13 ukupno sad, a bila je audicija za školu glume, sad će biti još, pa ćemo raditi još predstav. I jako se radujem svemu. Mnogo smo se svi trudili, bili smo složni i svidjelo mi se kako je se sve završilo. Stvarno sam zadovoljna predstavom. Svi smo jednako bili složni cijelu godinu dana. Ne znam što je. Je li bilo naporno? Nekad. Nakon prve predstave, nakon prve premijere i nakon truda od godine dana spremanja ove predstave, moji dojmovi, ja mislim da se takvi dojmovi ne mogu opisati riječima, jer stvarno ovakav osjećaj kada takva premijera završi i nakon toliko truda, pogotovo zadnja dva tjedna koja su bila baš udarna, ti osjećaji su nešto posebno. Mnogo mi se svidjela ova predstava, ovo mi je prvi put da glumim. Mnogo smo se trudili. Predstava je nastala kao plod partnerstva Gradskog kazališta Mladih Vitez i udruge Uzor iz Busovače. Kako je kazano, formiranje kazališne sekcije, odnosno Gradskog kazališta mladih u Busovači, dugogodišnja ideja koja je konačno realizirana. Reakcije nas koji smo pratili kroz proteklih 10 mjeseci su fenomenalne, koliko sam uspio vidjeti i reakcije roditelja. I ovom prilikom im se zahvaljujem što su svoju djecu upisali na ljetnu školu glume, a potom učlanili u Gradsko kazalište mladih u Busovači, odnosno našu kazališnu sekciju. I ovim vremenima kada je ovo prilično teška situacija, dopustili da oni to pohađaju uz naravno zaštitne maske i svu drugu zaštitnu opremu koju smo imali našim probama kako bi sve proteklo u najboljem redu. Da je ovo samo početak jedne lijepe priče koja će u Busovači baš kao i u Vitezu imati svoj kontinuitet, kazao je voditelj Gradskog kazališta Mladih Vitez Ivan Sajević, jedan od producenata predstave. Svi smo zbilja dali maksimum od sebe da ova priča u Busovači zaživi. Došli smo u situaciju da evo nakon godinu dana smo napravili jednu zbilja fantastičnu predstavu, ja bih rekao, koje se ne bi posramili ni naši najstariji glumci u Gradskom kazalištu Mladih Vitez, dakle koji su tu već evo 13-14 godina. Ovom je predstavom počeo i drugi busovački kazališni festival Bufest. Za razliku od prošle godine kada su gostali kazališne skupine iz Tuzle, Mostara, Sinje i Viteza, ovogodišnji program će zbog pandemije biti dosta skromni. Prvenstveno ove godine u planu smo imali organizirati nekoliko predstava i dovesti naše prijatelje, odnosno dovesti gostovanje naših prijatelja iz Republike Hrvatske i Srbije, međutim zbog pandemije koronavirusa i posljedica iste to nije moguće, tako da smo odlučili da ovogodišnji Busovački kazališni festival otvorimo sa ovom predstavom, odnosno predstavom naših kazalištaraca, a potom ugostimo nekoliko predstava Gradskog kazališta Mladih Vitez, naših partnera s kojima i radimo ovaj projekt. Nismo pravili neki grupni plakat gdje bi pobrali sve događaje, nego ćemo to raditi s tjedna u tjedan, gdje ćemo paziti na sve izrečene epidemiološke mjere nadležnih institucija kako evo ne bi bilo nikakvih posljedica. Dan nakon premijere u Busovači predstavu Čarobnjak iz Oza, mladi busovački glumci izveli su i u Vitezu, kojom su završeni peti dani Hrvatskog kazališta u toj općini.